za dragi učenici šestih razreda. Današnja naša nastavna jedinica je dijeljenje razlomaka prirodnim brojem i dijeljenje razlomaka razlomkom. Prvi dio koji ćemo raditi je, koji kaže u naslovu, dijeljenje razlomaka prirodnim brojem. Šta ako trebamo podijeliti razlomak 6/7 sa nekim prirodnim brojem 3? Ovakav razlomak dijelimo tako što ćemo brojnik podijeliti sa prirodnim brojem, a nazivnik prepisati. Znači, imali bi 6 podijeljeno sa 3, a 7 prepisujemo. 6 podijeljeno sa 3